Znači, potrošili smo otprilike 45 milijardi kuna na sve mjere koje su bile vezane za suzbijanje epidemije koronavirusa i to je činjenica. Kupljeno je evo, gotovo 20 milijuna doza cjepiva, potrošeno 5 milijuna, sve ovo ostalo će očigledno biti ili donirano ili uništeno. Imamo inflaciju koja nije pala s neba, jel? Znači, zbog tog tiskanja novca koji se helikopterski bacao, ljudi su sjedili kod kuće, primali plaću, što je jedino bilo moguće ako ti država zabrani da ideš na posao, morate nekako refundirati troškove. Imamo inflaciju koju cijela Europa nije vidjela zadnjih par godina. A u konačnici, dok smo mi svi poštivali mjere, sjedili doma, neki su masno zarađivali, vidimo HDZ-ov podmladak kojemu nije bilo dovoljno čak da radi sa državom i prodaje testove, nego ih je čak i krivotvorio, pa je pitanje hoće li odgovarati za ugrozu stanovnika Republike Hrvatske i na koji način će biti primjereno sankcioniran. Znači, kao i u svakoj krizi do sada, dok su neki brinuli o svom zdravlju, drugi su na svima nama masno zarađivali i bili ništa drugo nego korona profiteri. Osvrnut ću se samo kratko na ovo što sada pojedini članovi, a tu mislim na gospođu Benčić i Kekin, koje sada odjednom imaju sve mjere za suzbijanje ove epidemije problema mentalnog zdravlja. Znači, već prije dvije godine u suradnji sa pravobraniteljicom za djecu, Odbor za obitelj, mlade i sport je imao tematsku sjednicu o ugrozi mentalnog zdravlja djece u pandemiji. Prošle godine smo imali još jednu tematsku sjednicu na kojoj su svi relevantni stručnjaci ukazali na pogubnost online nastave, na pogubnost brojnih mjera kojima su djeca bila izložena i znamo da su upravo članovi grupe Možemo bili najveći zagovaratelji tih i takvih mjera da pače, tražili su svaki puta sve oštrije mjere, a sada odjednom se čude i optužuju sve ostale zašto imamo probleme sa mentalnim zdravljem kod djece. Licemjerno, ali od njih uistinu ništa drugo ni ne očekujem. Hvala.